žene ide na gosti, pa sljedeće dvije skladbe su pozvale su dekle dečke i bilo nas je pet u kleti. Županijske skupštine, sve naravno vas izlagače, udruge i poljoprivredne proizvođače, te predstavnike medija. Vas naći će nešto što će mu biti interesantno za budućnost. Ti saborskog zastupnika i člana saborskog odbora za poljoprivredu, gospodin... U svojim statističkim pokazateljima... Jagoda, novena, jagoda, crvena, pozdravim i poprivni svi bravo. Gospodarsku školu u Križevcima, smjer poljoprivredni tehničar, živi na imanju s ocem ima i embrio transfera, Franjo Imbrišić. Možete doći ovdje, iza ovog šatora Konjičkog, udruga Zagoraca Podreba. Ti nemaš ovo što više, ti ne znaš ovo što više.